Kao glavne prepreke poslovanju, poslodavci i dalje ističu velike poreze i doprinose, neefikasnu javnu upravu i loše pravosuđe. To je pokazao HubScore. Promjene u Hrvatskoj su preslabe i prespore da bi se uhvatio priključak čak i sa zemljama Nove Europe, pokazuje rezultati najnovijeg HubScora koji uspoređuje napredak Hrvatske u reformama u 12 ključnih područja. HubScore za prvu polovinu 2017. pokazuje mali pozitivan pomak u odnosu na zadnje mjerenje prije 6 mjeseci. Skor je povećan za 3 boda i sada iznosi 36 bodova, što je prvi značajniji pozitivan pomak od početka mjerenja HubScora za 2013. godinu. Do blagog poboljšanja došlo je zbog gospodarskog oporavka i rasta zaposlenosti, smanjenja troška pokretanja novih poduzeća, smanjenja deficita proračuna i dugoročnih kamatnih stopa, te oporavka kreditiranja. No, usprkos blagom poboljšanju, i dalje stojimo najlošije među 11 država Nove Europe. Naše gospodarstvo, ali i društvo, usporedbi s tim zemljama nekonkurentno. Raspon rezultata za druge nove članice EU kreće se od 46 bodova u Slovačkoj do 65 u najboljoj Estoniji, pa naš skoro 36 bodova nikako nije zadovoljavajući. Najveće zaostajanje i dalje bilježimo u tri područja: previsokom opterećenju gospodarstva, latentno slabim rezultatima tržišta rada i strukturnim problemima u obrazovnom, zdravstvenom i mirovinskom sustavu. Pohvalila sam Vladu za ulazak u godinu sa poreznom reformom. Isto tako smatram da je veliki uspjeh Vlade promptno reagiranje na problem i krizu u Agrokoru, gdje su to na vrijeme prepoznali i smanjili sve moguće posljedice takve krize, da se dobavljači Agrokor mogu restrukturirati i nastaviti svoje poslovanje dalje, što smatram da je do sada bilo veoma uspješno. Sad očekujemo vjerovnike da se oni dalje završe i donesu svoje odluke. Međutim, nisam htjela propustiti priliku da kažem da već više od 15 godina upozoravamo na reforme koje se trebaju desiti. Nije odgovorno samo na ovoj vladi, krive su, ako hoćemo, sve i bivše vlasti, jer se ne usude sprovoditi reforme. Jasno smo im poručili da 83% građana ove zemlje smatra da su nam reforme potrebne. Ne želimo da nam mladi ljudi odlaze iz Hrvatske, želimo da se Hrvatska počne mijenjati, ne želimo biti zatočeni u prošlosti, nego želimo glavom misliti naprijed i ići u svjetliju budućnost. U istraživanju poslovnih očekivanja koje provodi HUP među svojim članovima, opće gospodarsko stanje u ovoj godini ocijenjeno je sa 2,69. Za sljedeću godinu poslodavci procjenjuju da će stanje u gospodarstvu ostati isto, njih 48,3% ili malo bolje, 46,6%. Za uvjete poslovanja i investiranja većina ispitanika vjeruje da će ostati isti, a poboljšanje predviđa tek njih trećina.